Pomaže Bog. Na prošlom času iz pravoslavne vjeronauke govorili smo o knjizi o Jobu. Danas govorimo o knjizi Propovjednika. Knjiga Propovjednikova se tematski nadovezuje na knjigu o Jobu. Nastala je u 3. vijeku prije Hrista, međutim njeno autorstvo se pripisuje caru Solomonu. Kao što se petoknjižje pripisuje Mojsiju, psalmi se pripisuju Davidu, tako i poučne knjige mudrosti se pripisuju premudrom Solomonu. Što se tiče same knjige Propovjednikove i njene pouke, prve riječi su taština, sve je taština. A njena pouka je: čini dobro i dobro će ti se vratiti. Čini zlo i zlo će ti se vratiti. Ko je propovjednik? Glavno je pitanje. Da li je on pesimista ili skeptik? Jer po njemu smrt prekida svaki život i sve nezadrživo hodi ka smrti. Na samom početku knjige Propovjednikove piše: riječi propovjednika, sina Davidova, cara u Jerusalimu. Taština na taštinama, veli propovjednik. Taština na taštinama, sve je taština. Kakva je korist čovjeku od svega truda njegovog, kojim se trudi pod suncem? Naraštaj jedan odlazi, drugi dolazi, a zemlja stoji uvijek. Sunce izlazi i zalazi i opet hita na mjesto svoje odakle izlazi. Iako ove riječi knjige Propovjednikove koje smo upravo pročitali svjedoče onim tvrdnjama da je propovjednik bio pesimista ili skeptik, ipak dalje nalazimo da je sam propovjednik uvjeren u Božji promisao i posebno se divi ljepoti Božjeg stvaranja. Samim tim i propada ova tvrdnja da je propovjednik sam po sebi pesimista. Dalje postoje tvrdnje da je propovjednik materijalista, hedonista ili epikurejac, jer poziva na uživanje u životnim radostima. Međutim, kada čitamo knjigu Propovjednikovu, nigdje ne nalazimo ove koncepte. Zaista, propovjednik nas poziva da uživamo u životu, u životnim radostima, ali nas poziva uvijek da budemo pažljivi, da oslonac svega nam bude Bog, da shvatamo da je život prolazan i da sve ide ka smrti. Smrt čitavom životu daje besmisao, međutim, smisao se svaka nalazi u Bogu. Iako knjiga Propovjednikova ima mnoge univerzalne misli, jedna od univerzalnih glasi ovako: ko ljubi novce, neće se nasititi novaca, i ko ljubi bogatstvo, neće imati koristi od njega.
i to je taština. Propovednik nas uvijek poziva da naša nada i smisao našeg života uvijek bude u Bogu. U zaključku knjige kaže se: a ne samo mudar biješe propovednik, nego još i narod učaše mudrost i motreći, istražujući, složi mnogo priča. Staraše se propovednik da nađe ugodne riječi i napisa što je pravo riječi istine. Glavno je svemu što si čuo, Boga se boji i zapovesti njegove drži, jer je to sve čovjeku. Jer će svako djelo Bog iznijeti na sud i svaku tajnu, bila dobra ili zla. Dragi učenici, imate za zadatak da, pored toga što ste poslušali ovo predavanje, pročitate lekciju koja se nalazi u vašoj knjizi i odgovorite na pitanja s kraja lekcije. Hvala na pažnji i svako dobro vam želim od Gospoda. Hristos Voskrs!